Poštovani gledatelji, dobrodošli u novu emisiju ICT Business TV-a. U ovoj emisiji donosimo zanimljive priče o godišnjicama, novim softverskim rješenjima. Pogledajte što smo vam sve pripremili. Velike promjene u 25 godina poslovanja. Tvrtke traže napredna rješenja. Inovacije u softverskoj industriji. Napredno računarstvo u Hrvatskoj. Krenuli su godišnjice hrvatskih tvrtki i tako je Perpetuum Mobile proslavio svojih prvih 25 godina, o čemu smo razgovarali s Blerimom Selom, jednim od osnivača i predsjednikom uprave. Mnoge hrvatske IT tvrtke ove godine slave 25 godina poslovanja, a jedna od njih je i Perpetuum Mobile. Mnogo se u tih 25 godina promijenilo, IT sektor je gotovo pa neprepoznatljiv, internet je tu, iako ga nekad nije bilo. Upravo o tome što se događalo u prvih 25 godina Perpetuuma razgovarali smo s jednim od osnivača i predsjednikom uprave Blerimom Selom. Kako početi od 25 godina povijesti Perpetuuma, teško je reći, ali za početak ću jednu malu anegdotu na proslavi našoj 25 godišnjici koju mi je rekao kolega na ulazu kad nam je čestitao rođendan. Rekao je: Blerime, nije vam to u Perpetuumu 25 godina, nego vam je to 100 poslovnih kvartala. To je definitivno nešto što je me dalo za razmisliti, da stvarno živimo ne samo godine, nego živimo i pola godine i kvartale, a nekada i mjesečne rezultate poslovanja. Ali sve što mogu reći da, gledajući unazad, tih 25 godina je prošlo kao u jednom hiperskoku i teško je reći da je stvarno prošlo četvrt stoljeća ili 100 kvartala. Ono što se u Perpetuumu događalo od samog početaka, uspjeli smo nekoliko puta promijeniti i poslovne strategije, i vizije, i ciljeve, i djelatnost na neki način, ali konstanta je to da smo se uvijek zapravo oslanjali na naše dugogodišnje korisnike, na naše djelatnike i na ono što najviše i najbolje znamo raditi, i to je po nama formula uspjeha u bilo kom biznisu, pa i u IT-u. Malo tko zapravo zna da je Perpetuum krenuo prije 25 godina sa svojim ERP ili knjigovodstvenim aplikacijama na tržištu. To je sigurno dio koji smo napustili, a u koji smo se u ovih 25 godina bar još jednom vratili kad smo tamo 2006. 2007. opet krenuli raditi neki izlet u aplikacije, u knjigovodstvene aplikacije, to je Navision, ali sva sreća pa smo taj brod napustili prije nekog velikog potonuća. U svakom slučaju, prodaja softvera je ono što je zapravo pokrenuo Perpetuum nakon prve godine poslovanja, i to je distribucija WordPerfecta, klipera i raznih zapravo alata za rad na raznim softverom. Tada smo opskrbljivali sa softverom od raznih velikih institucija kao što je Ericsson, Nikola Tesla, do državne uprave i naravno najveće privatne firme. Kroz cijeli ovaj povijesni dio od 25 godina je možda konstanta ta prodaja softvera u kojoj Perpetuum zapravo ima jedno od najdužih i najvećih iskustva na tržištu. Prva firma u čak i bivšoj Jugoslaviji koji se time počeli baviti, i u zadnje vrijeme zapravo transformacija tog biznisa polako ide prema konzulting uslugama oko zapravo software asset managementa ili na neki način mijenjanje komercijalne djelatnosti prodaje softvera prema uslugama, uslužne djelatnosti zapravo savjetovanja korisnicima o optimizaciji ili minimizaciji troškova u korištenju softvera. Dio koji nikad nismo u Perpetuumu pokušali raditi je hardware, i po tome smo možda malo specifična firma, među rijetkima u IT industriji u Hrvatskoj, a konstanta je razvoj rješenja po mjeri, baziran na raznim tehnologijama gdje definitivno prevladava Microsoft, ali tu su i open source platforme na kojima u zadnje vrijeme sve intenzivnije zapravo razvijamo naše rješenje za e-commerce i content management software. U situacijama kada postojeća i tržišno dostupna rješenja ne zadovoljavaju korisnikove potrebe, pristupamo razvoju i prilagodbi rješenja od prve linije koda. Ovo je čest slučaj kod velikih, zahtjevnih i složenih organizacija. Kreiranje aplikacija od nule prema željama i specifikaciji korisnika ima brojne prednosti, prvenstveno iz razloga što postoje brojne mogućnosti dodavanja i kreiranja specifičnih funkcionalnosti. Također, takva rješenja nemaju višak funkcionalnosti koje mogu ometati u radu.
Ono što je neka zajednička, ja bih rekao, nit vodilja svih korisnika, oni žele riješiti svoje probleme, a naša je zadaća i obaveza da zapravo kroz brzi povrat njihove investicije u takva rješenja omogućimo da dobiju dugoročno kvalitetna i zapravo rješenja koje će opravdati tu investiciju. Mislim da trend u budućnosti će biti razvoja s jedne strane softvera po mjeri, a s druge strane customizacija nekih cloud ili širom dostupnih rješenja u tim zapravo cloud platformama za specifično korištenje za određenog korisnika. U tom smjeru će se i Perpetuum dalje razvijati, znači fokusirajući se i na konkretne svoje velike dugogodišnje korisnike za razvoj rješenja po mjere, ali i za customizaciju nekih platformi kao što su i Drupal, i Magento i neke druge Office 365 platforme za konkretno korištenje. U tom smislu nestaće granica između veličine firme kao takva, potrebe će biti podjednake zapravo većini firme i u tome brzina promjena firme kao takve, nas kao takvi će biti ključna u nekoj zapravo budućnosti koje nas čeka, ja bih rekao idućih 25 možda godina. Tvrtke danas traže brza i jednostavna rješenja, ona koja odgovaraju na njihove poslovne probleme. Hrvatski Telekom je na svom HT Connectivity Dayu pokazao rješenja koja su odgovor na cloud usluge Google Apps for Work i Microsoft Office 365. To su usluge HT Business Connect i Web Connect. Identifikacija preko fiksnog broja telefona, svi podaci smješteni isključivo u Hrvatskoj i visoka razina sigurnosti glavni su aduti s kojima izlaze na tržište, ističe Domagoj Paripović, voditelj odjela za kompetencijski centar u korporativnoj prodaji. Prema njegovim riječima, HT će nove usluge ponuditi preko vlastite Netphone platforme koju interno već koriste u dnevnom poslovanju. Ovo je već drugi event koji organiziramo sa partnerima, zajedno sa partnerima Combisom, Deutsche Telekomom, Mobile Ironom, Samsungom i Ciskom, gdje želimo korisnicima u formatu light konferencije, poludnevnog događanja pokazati neke od ključnih usluga, inovativnih usluga koje nudimo danas na tržištu zajedno. Usluge su temeljene na inovaciji, sigurnosti i bitno utječu na poslovnu efikasnost naših poslovnih korisnika. Cilj je dakle pokazati usluge koje su ili prvi put viđene ili usluge koje su u fazi pripreme prije lansiranja na tržište. To su usluge koje Hrvatski Telekom može ponuditi tržištu, ali isto tako i usluge koje naši partneri kroz Hrvatski Telekom nude na ovo tržište. Neke od usluga koje želimo prezentirati ovom prilikom su usluge Disaster Recovery as a Service, Mobile Device Management temeljen na Mobile Iron tehnologiji, zatim DDoS zaštitu, inovativnu uslugu Cloud VPN koju nudimo zajedno sa Deutsche Telekomom za više zemalja iz regije i iz Europe. Zatim naši partneri žele prezentirati svoja rješenja kao što su Knox od strane Samsunga, Cisco će prezentirati menadžirani VLAN, naš partner Combis će prezentirati svoje usluge i solutione koje se temelje na poslovnoj efikasnosti i koje bitno utječu na korisnikovu efikasnost u poslovanju i samim time njegove poslovne rezultate. U modernom poslovanju danas su ključni preduvjeti sigurnost, kako korisnika, tako i komunikacije unutar tvrtke i njezinih podataka. Ipak upitali smo Paripovića da nam detaljnije pojasni što ta rješenja zaista donose poslovnim korisnicima kojima je sigurnost iznimno važna. Obzirom na ekonomsko okruženje, današnji poslovni korisnici najviše traže usluge koje se temelje na sigurnosti, koje će njima poboljšati korporativnu sigurnost i koje će im utjecati na efikasnost njihovih poslovnih procesa. Kao primjere takvih usluga možemo izdvojiti Mobile Device Management koji nudimo zajedno sa partnerom Mobile Ironom, koje nudi i naš partner Samsung. Možemo ponuditi usluge kao što je Cloud VPN, jedinstvenu VPN uslugu koju možemo vrlo brzo realizirati, povezati različite korisnikove lokacije i omogućiti sigurnu komunikaciju između tih lokacija. Zatim uslugu DDoS zaštite. Danas je vrlo učestala situacija da su naši korisnici, pa i sam HT, dio, odnosno meta DDoS napada.
mi možemo pružiti zaštitu sa svojim DDoS sustavima. Isto tako, naš partner Combis nudi niz rješenja, CRM, ERP rješenja koja pomažu poboljšati poslovnu efikasnost kod naših korisnika. Cloud je još uvijek novost na tržištu i korisnici još uvijek imaju dilemu oko toga da li neke stvari treba staviti u cloud ili ne. Ali cloud je sigurno rješenje ako imate pouzdanog partnera. Danas korisnici kad govorimo o cloudu najviše traže private cloud rješenja i isto tako rješenja koja im osiguravaju backup njihovih podataka. Disaster recovery as a service je jedna od usluga koje možemo ponuditi u cloudu, a koja upravo odgovara na te zahtjeve od korisnika. Danas je sve moguće. Jer svi živimo online i zajedno stvaramo digitalnu budućnost. Dođi u Visoko učilište Algebre i pridruži nam se na studiju digitalnog marketinga. Ovo je tvoje vrijeme i ovo je tvoj studij. Dobrodošli u svijet vrhunskih tehnologija za usluge fiksne telefonije, prijenosa podataka, IT-a i najbržeg interneta. Uvjerite se zašto nam je svoje povjerenje dalo tisuće hrvatskih tvrtki. Povećajte sigurnost svakodnevnog poslovanja i znatno smanjite svoje troškove. Dobrodošli u svijet Metroneta, broj 1 Telekoma za poslovne korisnike. Budi pravi unuk i uživi se u bakin omiljeni program. Budi prava prijateljica i nazovi za rođendan. Hej, Bog! Budi pravi tata i na internetu nauči korake za prvi ples. Slušaj svoje srce i uvijek učini pravu stvar. Odaberi najbolji način za održavanje svih veza. Nikad brže Optima pakete bez mjesečne naknade u prva 3 mjeseca. Optima Telekom. Biti prvi je jako dobar osjećaj. Prvi koji će čuti otkucaje srca djeteta. Prvi podijeliti njegove prve korake. Biti prvi strijelac svoje momčadi. Prvi prepoznati novi glazbeni hit. Prvi pokrenuti potpuno novu poslovnu ideju. Prvi nekome biti prava ljubav. Budite prvi i surfajte na najbržoj mobilnoj mreži 4G brzinom do 150 megabita u sekundi. Hrvatski Telekom. Živjeti zajedno. Mogu li napraviti mobilnu aplikaciju koja će se povezati na satelitski nadzor prometa? Kako ću zaštititi svoje baze i web servise od upada hakera? Što mi je potrebno da bih animirao 3D likove? Odaberite već danas najbolje stručne studije u Hrvatskoj. Visoko učilište Algebra. Stvarajmo digitalnu budućnost. Najdraža fotografija? Ova ovdje. Godinama smo se susretali, ali nikad prave prilike. I onda sam odlučio. Dva sam ga dana pratio. Cijelu noć proveo pod nebom usred ničega. Nisam odustajao. I napokon, jednog jutra, nas dvojica, sami, sasvim sami. Savršen signal i kad se najmanje nadate. Zagrli život. VIP.
Digitalna transformacija je ono što tvrtke danas traže. SAP ima rješenje i zove se SAP for HANA. Digitalna transformacija je ključ za održivo dugoročno poslovanje. Suvremeni potrošači su povezani nego ikada prije kroz mobilne uređaje i društvene medije, što im omogućuje da budu vrlo dobro informirani. Potrošači žele drugačije iskustvo kupovanja, što od kompanija zahtjeva novi pristup prodaji kroz stalnu inovaciju proizvoda i poslovnih modela. Ove godine, početkom godine, SAP je objavio novu generaciju Business Suite-a. Radi se o rješenju koje se zove S4HANA, o potpuno novom proizvodu koje je napravljeno na tehnologiji HANA platforme, koje ima potpuno novi user interface, Fiori user interface, i koje je napravljeno na način da je potpuno napisano novi kod. To je potpuna revolucija i to je najveća inovacija u SAP-u nakon legendarnog R3 rješenja. Radi se o rješenju koje je korisnicima vrlo zanimljivo. Mi smo u SAP-u vrlo uzbuđeni, ali vidimo također da i naši korisnici pitaju, traže i zainteresirani su za početak razgovora i za potencijalne implementacije novog rješenja. Sa nekim od naših korisnika već smo krenuli u razgovore oko toga. Vrlo je interesantno, to je tehnologija koja je pripremljena za ovaj novi svemir koji zovemo digitalna ekonomija. Buzzwordsi koji se spominju, koje svi znamo kad se govori o digitalnoj ekonomiji su cloud, Internet of Things, big data, mobile user experience. I u principu digitalna ekonomija znači da smo danas svi skupa suočeni sa ogromnom količinom podataka koji dolaze iz različitih izvora i današnja rješenja koja su do sad postojala naprosto više ne mogu funkcionirati. Poslovni procesi moraju biti drukčije posloženi i oni nekakvi linearni procesi koji su prije postojali se moraju mijenjati. Moramo imati drukčiji način razmišljanja kako bi cijeli taj kaos od informacija koji dolaze iz različitih izvora mogli brzo i na efikasan način pretvoriti u neku novu poslovnu priliku. Mi smo spremni za novu eru poslovanja, naši korisnici također zajedno s nama i uz našu novu Business Suite platformu, novo rješenje S4HANA, možemo zajedno s njima krenuti u digitalnu ekonomiju. Nova je tehnologija, posebno mobilna, omogućila da se te kvalitete komuniciraju prema potrošačima na personalizirani način u pravom trenutku i tu je ključ razvoja za budućnost. Znamo da je tehnologija u stvari najbolji prijatelj poslovnog uspjeha, ali tehnologija koja danas postoji definitivno nije ona koja je postojala prije 20 godina. Današnji svijet se ekstremno brzo mijenja, ali također današnji svijet je jako kompliciran. Ono što smo mi odlučili, ono što je moto SAP-a danas je učiniti svijet jednostavnijim. Mi smo upravo u tom smjeru i napravili novo rješenje koje pojednostavljuje ne samo arhitekturu poslovnog rješenja i aplikacije iznutra, nego također omogućuje korisnicima da pojednostave sve sfere svojeg poslovanja. Od onog segmenta IT-a, infrastrukture, modela podataka, održavanja aplikacija i svega onog što se nalazi ispod aplikacija do poslovnih procesa. Korisnici moraju imati jednostavne poslovne procese upravo iz razloga da se mogu brzo mijenjati, jer okruženje u kojem djeluju je takvo da je ekstremno brzo promjenjivo i ako imaju jednostavne IT sustave, oni mogu na brz i efikasan način prilagoditi se onom što se zbiva u okruženju. Vrlo je zanimljiva situacija da imamo u realnom sektoru u Hrvatskoj vrlo jake igrače koji djeluju ne samo vrlo uspješno, ne samo u Hrvatskoj, nego izvan Hrvatske u bližoj i daljoj regiji. Oni su ti predvodnici novih tehnologija, novih rješenja u Hrvatskoj, vrlo su zainteresirani za cloud rješenja jer su upravo prepoznali da taj nekakav iskorak u Europu mogu napraviti na način da naprosto smanje troškove, brže izađu na tržište i omoguće svojoj firmi daljnji rast uz primjenu naših rješenja u cloudu. O tome razgovaramo. Takve projekte pripremamo i ja vjerujem da će uskoro biti vrlo uspješnih implementacija. I Hrvatska ima svoje super računalo. Zove se Izabela. Nalazi se u Zagrebu u srcu. Računalni klaster Izabela je nastao 2002. godine s ciljem da omogući svim zainteresiranim hrvatskim znanstvenicima pristup računalnom klasteru i rad na europskom projektu DataGrid kojeg vodi CERN.
On je namijenjen znanstvenoj istraživačkoj zajednici kao pravo super računalo kakva se koriste diljem svijeta. Isabela je računalni klaster koji je namijenjen za zahtjevno računanje, znači ukoliko ste znanstvenik ili istraživač koji ima nekakvu zahtjevnu, koji ima nekakvu aplikaciju koja zahtijeva veliku količinu procesorske snage, veliku količinu memorije, veliku količinu diskovnog prostora, onda vam zapravo treba jedno super računalo, odnosno računalni klaster poput Isabele. Isabela je uspostavljena još davne 2002. Uz naravno potporu Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta i ona je danas ponuđena svim istraživačima u Republici Hrvatskoj. Dakle, ako se pogleda kako je iskorištenje Isabele u tih proteklih 12-13 godina, nju najviše koriste znanstveni instituti, poput instituta Rođer Bošković. Dakle, tu su najistaknutije grupe korisnika biolozi i kemičari. Dakle, oni imaju nekakve svoje aplikacije koje rade analizu molekula ili rade analizu nekakvih kemijskih reakcija i upravo za takve aplikacije se iskazuje velika potreba i za tim računalnim resursima koje pruža Isabela. Danas se Isabela sastoji od 44 računalna čvora koji ukupno sadržavaju 1000 procesorskih jezgri i kao zajednički resurs svih znanstvenika u Hrvatskoj omogućava korištenje značajnih računalnih resursa pri zahtjevnim obradama podataka u sklopu znanstveno-istraživačkih projekata. Dio čvorova povezan je u jedinstveni virtualni računalni sustav Single System Image, odnosno SSI, i to pomoću sustava Scale-MP. Na taj način povezano ukupno 160 procesorskih jezgri i 2 TB radne memorije. Dakle, uz znanstvene institute najveći zapravo korisnici su upravo sveučilišta, visoka učilišta, gdje imamo ili nekakve odjele koji se bave matematikom, ponovno kemijom, biologijom ili pak informatikom, čak imamo i korisnike sa građevine. Dakle, tu imamo ili profesora koji se bave nekakvim radom koji zahtijeva zahtjevno računanje ili opet imamo diplomante ili postdoktorante ili docente koji za izradu svojih disertacija imaju potrebu za zahtjevno računanje. Dakle, da sumiramo, zapravo najveći korisnici Isabele su istraživači koji rade na visokim učilištima i na znanstvenim institutima. Mi kontinuirano širimo Isabelu, tako da smo sada na nekakvih 1000 jezgri, ajmo reći otprilike, i zapravo cilj je u budućnosti tu brojku povećati za zapravo jedan cijeli red veličine i što se tiče procesorske snage i što se tiče diskovnog prostora i što se tiče nekakvih mogućnosti koje korisnici mogu dobiti gore. Ako se pogleda sada, zapravo ako se pogleda top 500 lista koje sadrži listu najmoćnijih super računala danas, nažalost Isabela je jako daleko od nje, međutim cilj je zapravo to, kao što rekao, proširiti za jedan red veličine. To će biti ostvareno u okviru projekta HRZO. Znači, radi se o jednom projektu gdje je ideja da mi iz infrastrukturalnih fondova od Europske unije dobijemo sredstva koje će nam omogućiti da uspostavimo resurse na nekakvih 6 čvorišta u Zagrebu, Rijeci, Osijeku i Splitu i onda će zapravo korisnicima biti povećana količina resursa za HPC, gdje će korisnicima biti ponuđena veća količina resursa u obliku super računala, dakle za zahtjevna računanja, ali uz to bit će im ponuđeni i resursi za nekakvo oblačno računarstvo, znači ukoliko se ne radi samo o naprednom računanju, računalno zahtjevno računanje, nego jednostavno o dizanju nekih servisa kojima mi onda omogućavamo pouzdan rad. U srcu očekuju velika ulaganja u znanstveni oblak, čime bi se hrvatskim tvrtkama omogućilo da iskorače u računarstvu u oblaku na sasvim nov način. Uz korištenje domaćih sredstava, najveći dio bit će iskorišten iz EU fondova, čime će domaći znanstveno-obrazovni sektor dobiti nove računalne mogućnosti namijenjene boljem svakodnevnom radu. Puno ime projekta je Hrvatski znanstveni i obrazovni oblak. Radi se o projektu koji je težak 25 milijuna eura. Radi se o projektu koji mi pripremamo već jedno dulje vrijeme. Znači, radi se već vremenu pripreme od 2 godine, ali se nadamo da ćemo u nekoj sljedeće 2 godine vidjeti prve uspostave tih sustava za hrvatsku znanost i obrazovanje. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve u još jednoj emisiji ICT Business TV-a. Doviđenja do sljedeći put.